Nalazimo se oko Biljači, ispred API komore OPG-a Kuran. API komora znači služi, to je kućica koja služi za inhalaciju iz pčelinjih košnica. Možemo vam pokazati kako se to koristi, na koji način se radi. Sada smo ušli u kućicu, u API komoru. API komora funkcionira na taj način. Tu se nalaze pčelinje košnice koje su povezane sa vanjskim dijelom gdje pčele lete normalno u prirodu i donose sve iz prirode u košnicu. I mi preko posebnih uređaja koji imaju posebne filtere gdje kroz cijev ide do maske i mi stavljamo masku i na taj način se inhaliramo, znači vučemo sav zrak iz košnice, vučemo, udišemo. To je poseban zrak i poseban miris, jer u košnici nalazi sve što je zdravo. Od meda, propolisa, matične mliječi, peludi i mi to udišemo. Inhalacija služi i najbolja je za ljude koji imaju respiratornih problema. Problema sa sinusima, sa bronhitisom, sa grlom, sa glavoboljama, sa plućima, a ujedno je dobro i sportašima. Zašto? Jer povećava njihov obujam pluća. Pluća dobiju veći obujam i liječe se ti, dobivaju te zdravi zrak koji udišemo iz košnica. Right.